Pozdrav, ja sam Gordan Lovrić, učitelj savjetnik matematike u osnovnoj školi Strožanac. Tema ove video lekcije je kvadrat zbroja i razlike, drugi dio. Nakon ove lekcije moći ćete kvadrirati zbroj i razliku brojeva. Primjenjivati kvadriranje zbroja i razlike brojeva pri rješavanju problema u matematici i drugim područjima. Pripremite papir i olovku i džepno računalo. Po potrebi zaustavljajte i ponavljajte dijelove video lekcije u kojima se rješavaju primjeri ili daju objašnjenja. Kod zadataka zaustavite video i pokušajte ih riješiti sami. Prisjetimo se. Površina kvadrata sa stranicom duljine a je a na kvadrat. Površina kvadrata stranice umanjene za 2 je a minus 2 na kvadrat. Usporedimo površine ta dva kvadrata. Kao što vidite, veći kvadrat možemo podijeliti na nekoliko dijelova. Primjećujete da imamo ovdje dva kvadrata. Jedan je stranice a minus 2, a drugi je duljine stranice 2. A tu su još i dva pravokutnika, duljine stranica a i 2. Površina kvadrata duljine stranice a je jednaka zbroju površina kvadrata duljine stranice a minus 2 i dva pravokutnika duljine stranica a i 2. Ali od tog zbroja trebamo oduzeti površinu kvadrata duljine stranice 2. Jer smo tu površinu dva puta zbrajali, dodavajući površinu pravokutnika. Pa imamo da je a na kvadrat jednako a minus 2 na kvadrat plus 2 puta a plus 2 puta a minus 2 na kvadrat. Odnosno, a minus 2 na kvadrat je jednako a na kvadrat minus 4 puta a plus 2 na kvadrat. To vrijedi i općenito. Površina kvadrata sa stranicom duljine a minus b je jednako a minus b na kvadrat. Usporedimo tu površinu sa površinom kvadrata duljine stranice a. Kao što vidite, ovdje imamo dva kvadrata. Jedan je duljine stranice a minus b, drugi je duljine stranice b i dva pravokutnika, duljine stranica a i b. Površina kvadrata duljine stranice a jednaka je zbroju površina kvadrata duljine stranice a minus b i pravokutnika duljine stranica a i b. Ali od tog zbroja treba oduzeti površinu kvadrata duljine stranice b. Pa imamo da je a na kvadrat jednako a minus b na kvadrat plus a puta b plus a puta b minus b na kvadrat. Odnosno, a minus b na kvadrat je jednako a na kvadrat minus 2 puta a puta b plus b na kvadrat. Kako možemo računati kvadrat razlike primjenjujući definiciju kvadriranja? A minus b na kvadrat je po definiciji a minus b što množi a minus b. Pomnožimo. A puta a je a na kvadrat. A puta minus b je minus ab. Minus b puta a je minus ab, a minus b puta minus b je plus b na kvadrat. Kad ovaj izraz sredimo i pojednostavimo, dobit ćemo da je a na kvadrat minus 2ab plus b na kvadrat. Prvi primjer. Kvadrirajte razliku. Pod a. a minus 3 na kvadrat
To je jednako a na kvadrat minus 2 puta a puta 3 plus 3 na kvadrat. Pa kad ovo izračunamo, dobijemo da je jednako a na kvadrat minus 6a plus 9. Primjer pod b. 2x minus y na kvadrat. To je jednako 2x na kvadrat minus 2 puta 2x puta y i plus y na kvadrat. Što je jednako 4x na kvadrat minus 4xy plus y na kvadrat. I primjer pod c. 3a minus 2b sve na kvadrat. To je jednako 3a na kvadrat minus 2 puta 3a puta 2b plus 2b na kvadrat. Što je jednako 9a na kvadrat minus 12ab plus 4b na kvadrat. Evo sada i zadataka za vas. Kvadrirajte. Drugi primjer. Kvadrirajte razliku. 3 polovine a minus 9 šesnaestina b sve na kvadrat. Ovo je jednako 3 polovine a na kvadrat minus 2 puta 3 polovine a puta 9 šesnaestina b plus 9 šesnaestina b na kvadrat. Što je jednako 9 četvrtina a na kvadrat minus 27 šesnaestina ab i plus 81 kroz 256 b na kvadrat. I zadatak pod b. 0,3 a minus 0,4 na kvadrat. To je jednako 0,3 a na kvadrat minus 2 puta 0,3 a puta 0,4 plus 0,4 na kvadrat. Što je jednako 0,9 a na kvadrat minus 0,24 a plus 0,16. Evo i zadataka za vas. Kvadrirajte razliku. Treći primjer. Napišite u obliku kvadrata a na kvadrat minus 10a plus 25. Ovaj izraz ćemo napisati u obliku kvadrata zbroja ili razlike. Evo kako ćemo rješavati ovakve zadatke. A na kvadrat minus 10a plus 25 jednako je. Prvo odredimo prvi član. A na kvadrat smo dobili od a. Odredili riječ o kvadratu zbroja ili razlike. Ovdje je riječ o razlici. A nakon toga odredimo i drugi član. 25 smo dobili od 5 na kvadrat. Zatvorimo zagradu, napišemo da je to na kvadrat. Ali onaj bitan korak u ovom zadatku je da provjerimo je li nam srednji član 2 puta a puta 5, što je jednako 10a. To znači da smo točno riješili zadatak. Evo sada još nekoliko primjera.
Primjer pod b. 25x na kvadrat plus 20x plus 4. Određujemo prvi član. Određujemo je li riječ o zbrajanju ili oduzimanju. Određujemo drugi član i provjeravamo je li dvostruki prvi puta drugi ono što nam piše u sredini. Evo još jednog primjera. Rješavamo na isti način. Odredimo prvi član, odredimo je li riječ o zbrajanju ili oduzimanju, a nakon toga drugi. Pa provjeravamo je li nam dvostruki prvi puta drugi ono što je zadano u ovom trinomu. Probajte sada nekoliko primjera sami riješiti. Dakle, napišite u obliku kvadrata. Još nekoliko zadataka za vas. Ako se kvadratu stranica poveća za 4 metra, površina će mu se povećati za 56 metara kvadratnih. Kolika je bila duljina stranice kvadrata prije povećanja? Ili sličan zadatak. Ako se kvadratu stranica smanji za 14 cm, površina će mu biti 1 cm kvadratni. Kolika je duljina stranice kvadrata prije smanjivanja? I zadnji zadatak, pojednostavnite izraz. Izvršite naznačena kvadriranja, nakon toga pojednostavnite algebarski izraz. Više riješenih primjera i zadataka za vježbu možete pronaći na sljedećim poveznicama. Srdačan pozdrav!